Gospodine ministre, upravo ste se vratili sa sjednice Vijeća za obranu i nacionalnu sigurnost. O čemu se razgovaralo, koji su zaključci? Pa to je redovita sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost, prva u ovom sastavu. Prva točka sjednice je bila sigurnosna situacija u okruženju sa mogućnostima predviđanja. Druga točka je odobrenje godišnjih smjernica za rad sigurnosno-obavještajnog sustava. To je dobro već na početku godine da smo dali usmjerenja našim sigurnosnim agencijama što trebaju raditi. Treća točka, upoznati smo sa statusom vezano za izradu dva temeljna strateška dokumenta koja su potrebna, a to je zakon i strategija nacionalne sigurnosti i zakon o sustavu domovinske sigurnosti. Iza vlade je 100 dana, međutim Hrvatska ne 100 dana, nego već više godina čeka odgovor na pitanje hoćemo li i kada ćemo kupiti eskadrilu borbenih zrakoplova. Pa već 15 godina mi stalno odgađamo tu odluku. Sada postoji suglasje cijelog državnog vrha da ta sposobnost nam je potrebna. To je odgovornost nas prema budućim generacijama. Ja vjerujem kao odgovorna vlada i odgovorna država da ćemo ove godine donijeti tu odluku. A možemo li pronaći novac za tu odluku, a da ne povećamo i onako dug u prezaduženoj zemlji? Pa novac je problem i uvijek je problem novac. Moramo sagledati sigurnost, moramo voditi računa da u procesu da analiziramo sve moguće opcije i da izaberemo kroz stručne analize najbolji model za našu Hrvatsku, priuštiv model, odgovoran model. Posljednjih dana puno se priča da nam se vraća obavezni vojni rok. Je li to točno i kada bi se on trebao vratiti? Obavezan vojni rok je zamrznut 2008. godine. Naša namjera nije vratiti vojni rok, nego mi razmatramo mogućnost temeljnog vojnog osposobljavanja za naše mlade ljude. Koliko bi to osposobljavanje trajalo? Pa mi polazimo upravo od sigurnosne situacije u našem okruženju. Polazimo od opasnosti i rizika s kojima je suočeno hrvatsko društvo, pa tako i svako suvremeno društvo. Iz te pozicije mi u glavnom stožeru u ministarstvu razmatramo projekat tog lakog temeljnog vojnog osposobljavanja za naše mlade ljude. Znači, 3 do 4 tjedna, atraktivno, moderno, u cilju i popularizacije naše hrvatske vojske. Druga vrlo bitna stvar, ne želimo militarizirati društvo, želimo napraviti nešto što je dobro za današnju situaciju. Ovo je 2017. godina. Taj lako vojno osposobljavanje treba biti u funkciji temeljnih vojnih vještina, pomoći, samopomoći, pomoći civilnim institucijama, zatim kako reagirati kad imamo složene nesreće, prirodne, tehničke katastrofe, kako se o tome ponašati. Tako da to na neki način svim mladima mislim da bi bilo dobro. To je i odgovornost naših mladih ljudi prema našoj Hrvatskoj, prema društvu u cjelini i mislim da bi svi imali korist od toga. A kada bi se to moglo dogoditi? Pa ja se nadam vrlo skoro. Idemo korak po korak. Stvar je dobre analize koja je potrebna. Želimo također da to državu što manje košta, znači radimo i na tim financijskim pokazateljima, tako kad budemo gotovi sa tim procesom, izložit ćemo ga hrvatskoj javnosti, izložit ćemo ga društvu i na društvu državi je odluka u opravdanost i o modelu kako na najbolji mogući način to riješiti. Hoće li se jedinice hrvatske vojske vratiti u vojarne koje su napustili poput Varaždina, Sinja ili recimo Vukovara? Pa razmatramo tu mogućnost i vrlo ozbiljno. Fokusiran sam sa svojim timom na vojnika, dočasnika i časnika, na uvjete života naših vojnika u vojarnama, na kvalitet života. I kad pogledam koliko naši ljudi putuju, kad pogledam da čovjek iz Varaždina ide u Petrinju ili da iz Omiša ide u Knin, moja zadaća je kroz taj operativni raspored vratiti postrojbu u Varaždin, također vratiti postrojbu u Sinj. Tu je vrlo bitan Vukovar, tako da to sve bude i u funkciji kvalitete života, da to bude u funkciji sigurnosti i razvoja tih lokalnih sredina. Razmatramo i druge sredine. Posljednje pitanje je kako komentirate pojačano naoružavanje vojske u susjedstvu, ponajprije u Srbiji koja evo dobiva avione i raketne sustave iz Rusije i Bjelorusije? Pa ja, svaka država vodi računa svoje sigurnosti, naoružava se onako kako misle da je najbolje.
Hrvatska u ovom trenutku, Hrvatska vojska vodi računa o svojoj spremnosti. Mi smo spremni izvršiti sve svoje zadaće. Nikoga ne smatramo, niti jednu državu prijetnjom. I ono što je najbitnije, Hrvatsku niko nikada više neće ugroziti, jer bit ćemo spremni reagirati. Gospodine ministre, hvala vam na razgovoru za Dnevnik Hrvatske televizije. Hvala i vama.